Iako od jedne predsjednice to ne očekujemo, i ona radi sasvim obične i jednostavne stvari, poput jutarnje tjelovježbe. Predsjednica je na svojem jutarnjem treningu. Predsjednice, jel znoj već poteka u ranu zoru? Pa mora, kako ćemo inače početi dan. Moramo svako jutro početi sa laganom, odnosno malom pobjedom toga dana. A najbolje za to je dobra tjelovježba. Koliko vam je zapravo zdrav način života, tjelovježba, zdrava klopa, koliko vam je to bitno, koliko se stignete tome posvetiti? Pa to mi je iznimno bitno, ne toliko zbog izgleda koliko i zdravstvenih razloga. Kampanje me uvijek ubiju, u kampanjama dobijem puno kila, baš zato što ne stignem trenirati. Meni je trening najbitniji za održavanje težine i naravno zdrava ishrana, a sve je to najbitnije zbog tlaka, zbog opasnosti od dijabetesa tipa 2 i slično. Vas ostavljamo da dovršite svoj jutarnji trening, ako se ne varam za nekoliko minuta je prvi sastanak. Moram se sad na brzinu istuširati, obući, našminkati i onda idem.